Tin Ujević. Pobratimstvo lica u svemiru. Ne boj se, nisi sam. Ima i drugih nego ti, koji nepoznati od tebe žive tvojim životom. I ono sve što ti bje, ču i što sni, gori u njima istim žarom, ljepotom i čistotom. Ne gordi se. Tvoje misli nisu samo tvoje, one u drugima žive. Mi smo svi prešli iste putove u mraku, mi smo svi jednako lutali u znaku traženja i svima jednako se dive. Sa svakim nešto dijeliš i više vas ste isti. I pamti da je tako od prastarih vremena. I svi se ponavljamo, i veliki i čisti, kao djeca što ne znaju još ni svojih imena. I snagu nam i grijehe drugi s nama dijele, i sni su naši sami iz zajedničkog vrela. I hrana nam je duša iz naše opće zdjele, i sebični je pečat jedan nasred čela. Stojimo čovjek protiv čovjeka, u znanju da smo svi bolji, međusobni, svi skupa tmuša. A naša krv i poraz svih nas u klanju opet je samo jedna historija duša. Strašno je ovo reći u uho oholosti, no vrlo srećno za očajničku sreću. Da svi smo isti u zloći i radosti i da nam breme kobi počiva na pleću. Ja sam u nekom tamo neznancu i na zvijezdi dalekoj raspredan, a ovdje u jednoj niti, u cvijetu ugaslom, razbit u svijetu što jezdi, pa kad ću ipak biti tamo u mojoj biti? Ja sam ipak ja, svojeglavi onda kad me nema. Ja sam šiljak s vrha žrtvovan u masi, ova si ono, ja živim i umirem u svijema. Ja bezimeno ustrajem u braći.